Poštovanje, zovem se Aleksandar Pajkanović. Docent sam na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Banja Luci i u toku ovog videosnimka pokazat ćemo kako je moguće koristiti uslugu kompanije Google, poznatu kao učionica, odnosno Google Classroom. Google Classroom je platforma za izvođenje nastave na daljinu i pristupa joj se tako što ovdje izaberemo Google Apps, odnosno Google aplikacije. Spustimo se na dno menija i izaberemo Classroom. Ukoliko imate situaciju kao ja ovdje trenutno na ekranu, da je učionica podrazumijevana na engleski jezik, to možete promijeniti tako što ćete kliknuti na ikonicu svog naloga, a zatim ovdje Manage your account i ovdje Privacy. Zatim se opet spustite do ove stavke Jezik, Language, i zatim promijenite na Srpski. Kada se vratite i ponovo učitate Google učionicu, vidjet ćete da sada imamo servis prevede. Početna stranica usluge učionica trenutno je prazna jer na ovom nalogu nemamo nijedan predmet. Tri su segmenta od značaja na ovoj početnoj stranici. Slijeva na desno imamo ovaj ovdje meni koji će kasnije služiti za izbor između različitih predmeta, pa ćemo se tu vratiti malo kasnije. Zatim ovdje opet možemo da biramo razne druge aplikacije koje će služiti kao podrška servisu učionice, na primjer prevashodno tu je Google Disk, kalendar, eventualno ove druge aplikacije za izmjenu dokumenata. Bilo tabelarnih ili prezentacija, možemo i da kreiramo web sajtove. Konačno, treći dio od kojega ćemo u stvari i krenuti jeste ovaj ovdje plusić koji služi da napravimo predmet. Pa napravimo predmet i ja ću ovdje sada napraviti predmet koji se zove učenje na daljinu. Ostale stavke nisu neophodne, pa ih možete popuniti, a i ne morate. Sada je predmet kreiran i Google nas je automatski odveo na stranicu predmeta. Ja ću napraviti korak unazad da vidimo kako izgleda učionica sada kada imamo jedan predmet. Evo, ovako će se pojavljivati jedan pored drugog svaki predmet koji napravimo, i ako se sjetite onog menija koji sam pomenuo s lijeve strane, vidite sada da imamo stavku učenje na daljinu na listi predmeta. Svaki naredni predmet će se pojaviti ovdje. Idemo sada na stranicu predmeta. Stranica predmeta se sastoji od četiri odjeljka. Prvi, ovaj na koji podrazumijevano dolazimo, služi za komunikaciju sa studentima. Drugi se naziva školski rad i služi za dijeljenje materijala. Treći nosi naziv ljudi i služi za dodavanje nastavnika, odnosno studenata. Četvrti je u vezi sa ocjenjivanjem naših studenata. Rad počinjemo tako što ćemo dodati prvog studenta. Da bismo pozvali učenika, treba da unesemo email adresu studenta, pa ću ja iskoristiti svoju i pozvati studenta.
Možemo takođe dodati i nastavnika, asistenta, saradnika itd. ukoliko je to potrebno. Razlika je naravno u ovlaštenjima. Učenici, odnosno studenti, mogu da gledaju materijale, dok nastavnici mogu da ih mijenjaju, dodaju, brišu itd. Ukoliko na predmetu imamo veći broj studenata, nije neophodno da svakog studenta pojedinačno dodajemo, odnosno da unosimo svačiji email posebno. Dovoljno će biti da na stranici univerziteta, odnosno fakulteta, organizacione jedinice, podijelite ovaj kod predmeta. Dakle, nakon što ste napravili predmet, kopirajte ovaj kod predmeta i onda dajte obaveštenje ili kroz studentsku službu ili na web sajtu predmeta da je da se predmet učenje na daljinu na platformi Google učionica može pronaći pomoću ovog koda i onda svaki student pojedinačno, svako posebno ko ima studentski nalog Univerziteta u Banja Luci, može da se prijavi sam za sebe na predmet. To naravno nosi negativnu osobinu da onda svako ko ima studentski nalog i vidi ovaj kod može da se priključi predmetu i na taj način ukoliko previše studenata bez ikakvog razloga se prijavi na predmet može da stvori određenu gužvu pa je u suštini bolje ukoliko je to moguće dodati studente na malo priopisan način. Ukoliko nije, onda je moguće i ovako. Da vidimo kako izgleda poziv koji sam upravo uputio sa naloga Željko Ivanović na nalog Aleksandar Pajkanović. Ovdje svaki student će dobiti upravo ovakvo obavještenje i potrebno je da izabere ući. Google će svakome podrazumijevano prikazati jedno ovako kratko uputstvo i primijetite da student vidi tri odjeljka stranice predmeta. Stream, školski rad i ljudi, dakle još uvijek ne vidi ovaj četvrti koji nastavnik vidi ocjene. Sada vidimo ovdje da je Aleksandar Pajkanović postao učenik, odnosno student ovog predmeta. Izborom ovdje možemo direktno komunicirati sa studentom. Krenimo sada redom po ovim odjeljcima predmeta. Stream možemo da malo prilagodimo tako što bismo izabrali različite teme u vezi sa predmetom kojim se bavimo i to će automatski da se odrazi na ovaj izgled ovdje. Možemo također da otpremimo i neku sopstvenu sliku koju želimo. Da bismo poslali prvo obavještenje, dovoljno je da kliknemo ovdje, a zatim možemo da biramo da li želimo da obavještenje dobiju svi učenici ili neko pojedinačno. Neka stoji da svi učenici vide ovo obavještenje. Recimo da želimo da podijelimo sa prisutnim studentima informaciju da nastava posredstvom sistema za učenje na daljinu počinje. Nastava počinje. Ovdje je moguće dodati neki materijal ako je potrebno i onda možemo da kliknemo postavi. Sada kada je ova informacija postavljena, svaki student će dobiti obavještenje elektronskom poštom da se to desilo. Dakle, svako će biti informisan da se nešto dogodilo na stranici predmeta. Nakon što smo dodali studente u odjeljku ljudi, odjeljak stream iskoristili da ih obavijestimo da nastava počinje, sljedeći korak će biti da postavimo materijal. To ćemo raditi u odjeljku školski rad. Školski rad ima direktnu vezu sa aplikacijom Google kalendar i Google disk.
Počinjemo tako što kliknemo ovdje napravi i sada ovdje imamo nekoliko stavki. Zadatak, zadatak sa testom znanja, pitanje, materijal, eventualno ponovo da iskoristimo nešto što već postoji i tema. Iako posljednja, počet ćemo u stvari od teme jer tema odgovara nastavnoj cjelini. Pa neka prva tema našeg predmeta bude dodavanje studenata a druga tema našeg predmeta neka bude dodavanje materijala. Dodaj. Vidimo sada ovdje dvije teme. Posljednja dodata se podrazumijevano postavlja na vrh ovog spiska, ali to možemo promijeniti tako što ćemo izabrati na ove dodatne opcije i kliknuti premjesti na gore. I vidite sada da smo promijenili redoslijed. Da bismo sada dodali materijal za neku od naših nastavnih cjelina, potrebno je opet napravi i krenut ćemo tako što ćemo postavljati materijale, a kasnije zadatke. Evo, materijal za dodavanje studenata. Opet dobit ćemo kratko uputstvo od Google-a, važi. Na ovoj stranici materijal, opet nekoliko odjeljaka je od značaja. S lijeva na desno treba da damo naslov materijalu, opis koji nije neophodan i ovdje možemo da kažemo dodaj direktno sa Google diska pomoću linka ili da zakačimo fajl koji već odranije postoji kao na primjer PDF na našem računaru. Možemo također direktno da pristupimo YouTube aplikaciji u kompaniji Google. Druga opcija je da odmah ovdje na licu mjesta napravimo materijal posredstvom sada neki od drugih Google aplikacija kao što su dokumenti, prezentacije, tabele itd. Ipak potrebno je krenuti sa desne strane za podešavanje materijala tako što ćemo prije svega izabrati ko treba da vidi materijal. U našem slučaju neka ostane da svi učenici vide materijal, ali ono što je najvažnije je da izaberemo temu. Dakle, potrebno je da materijal koji upravo kreiramo dodijelimo nekoj od tema kako bi se pojavio na odgovarajućem mjestu na stranici predmeta. Pa evo, neka prvi materijal koji kreiramo bude za temu dodavanje studenata i ja ću sada nazvati ovaj materijal prvi korak pri radu, a konkretan materijal ću dodati tako što ću izabrati ovdje dodaj, a zatim kliknuti datotek. Ovo možete posmatrati kao attachment, odnosno prilog e-maila, vidite da je i ikonica ista. Dakle, datoteka i zatim izaberite datoteke sa uređaja. Ovdje vidite materijale za laboratorijske vježbe koje izvodim na jednom od predmeta, pa ću ja prosto primjera radi izabrati jedan od ovih dokumenata i sada možemo ovdje vidjeti kako se taj materijal dodaje. Možemo eventualno dodati još datoteka, nema potrebe i dovoljno je da kliknemo otpremi. Materijal se sada vidi ovdje i sljedeći korak je da kliknemo, ukoliko nećemo postavljati opis, da kliknemo postavi. Preuzevši ulogu studenta. Ovdje vidimo obavještenje koje je student, koje ja kao student sa drugog naloga vidim. Dakle, novo obavještenje. Nastava počinje. Pa mogu da to kliknem otvori direktno sa maila i ovdje vidim kako je nastavnik postavio obavještenje nastava počinje. Svaki student može da komentariše postojeće obavještenje, eventualno postavi pitanje. Molim vas, kada počinje nastava? Ukoliko kao student pređem na stranicu predmeta, ovdje se pojavljuje obavještenje da je stream ažuriran, što znači da postoje nove informacije na stranici predmeta, pa je dovoljno da kliknemo prikaži. Sada vidimo ovdje prevashodno
da nastava počinje, vidim sopstveni komentar, ali takođe vidim i informaciju da je nastavnik postavio nov materijal, prvi korak pri radu. Dakle, materijal sam po sebi se ne vidi u ovom odjeljku stream, ali vidim informaciju da je postavljen, pa do materijala mogu da dođem ili što, tako što kliknem ovdje, vratit ću se nazad, ili mogu odmah direktno da kliknem ovdje školski rad. Kao student vidim samo onu tematsku cjelinu za koju je nastavnik postavio materijal. Ako se sjetite, prije nekoliko minuta smo postavili dvije tematske cjeline, dodavanje studenta i dodavanje materijala, ali kao ulozi nastavnika materijal smo dodali samo za tematsku cjelinu dodavanje studenta. I to je ovaj prvi korak pri radu. Dakle, student, ulozi studenta, ne vidimo tematske cjeline za koje nije postavljen materijal. Da bi student pristupio materijalu, opet ovdje može da klikne i ovdje izabere prikaži materijal ili ide direktno na dokument. Dokument će se prikazati odmah, a ukoliko postoji potreba da se materijal odštampa, imamo ovdje mogućnost. Dok je za preuzimanje potrebno kliknuti ovdje, otvorite u novom prozoru i sada se pojavljuje ikonica za preuzimanje ili čuvanje na sopstvenom Google disku studenta. Vraćam se na stranicu predmeta. Vratimo se u ulogu nastavnika i pogledajmo stream. Sada ovdje vidimo onaj komentar koji je student postavio. Molim vas, kada počinje nastava? Možemo da odgovorimo. Nastava počinje od ponedjeljka 23.3.2020. godine posredstvom usluge učionice. Kasnije ćemo pogledati kako student vidi ovaj odgovor. Iskoristimo priliku da ponovimo dodavanje materijala tako što ćemo sada dodati materijal za drugu tematsku cjelinu. Redom. Kliknemo napravi, izaberemo materijal, damo naslov, drugi korak u radu, izaberemo temu, sada ću kliknuti dodavanje materijala i sada možemo izabrati dodaj, datoteka, izaberi datoteke sa uređaja i evo izabrat ću jednu drugu laboratorijsku vježbu našeg fiktivnog predmeta. Otpremi. Naravno, moguće dodati više materijala odjednom, ako želite. Ne zaboravite da izaberete tematsku jedinicu i kliknimo postavi. Pogledajmo kako sada ovo izgleda sa strane studenta. Vidite, primijetite da se stranica školski rad kod studenta automatski osvježila i sada student ima pristup i drugoj tematskoj jedinici jer smo postavili materijal za tu drugu tematsku jedinicu. Ako se vratimo ovdje na trenutak na odjeljak stream, možemo da vidimo odgovor nastavnika. Imajmo u vidu da je ovaj odgovor studentima svim stigao i elektronskom poštom. Hvala. I time ćemo završiti ovu kratku diskusiju u vezi sa obavještenjem na stranici predmeta. Odjeljak školski rad sada omogućava da pregledamo obje tematske jedinice. Ukoliko ih je više, ovdje na lijevoj strani će biti mogućnost da izaberemo svaku pojedinačno ili prikažemo sve odjednom. Da pogledamo ovu drugu, odnosno opet prvu, i tako dalje. Student ima mogućnost da kopira ovaj
link i da međusobno dijeli sa drugim kolegama. Izborom na prikaži materijal student može da postavlja konkretno pitanje u vezi sa samim materijalom, dakle na taj način sužavajući temu diskusije. Poenta priče je da ako imamo pitanje u vezi sa konkretnim materijalom, to pitanje postavljamo tamo gdje materijal jeste, a ne u odjeljku stream predmeta, gdje bi u suštini trebalo da se raspravlja o onim obavještenjima koje nastavnik postavlja baš tamo. Vratimo se na stranicu predmeta. Za sada smo u ulozi nastavnika postavili materijal, pokazali kako možemo da postavljamo obavještenja, zatim smo vidjeli kako to izgleda sa strane studenta, student postavlja eventualno pitanje ili komentar i kao nastavnik možemo da odgovorimo na to pitanje. Vidimo kako možemo da postavimo konkretan problem, zadatak ili test. Opet ćemo ovdje izabrati napravi. I sada ćemo reći ovdje zadatak. Prvi zadatak. Možemo dodati neki materijal, dakle ako ste test pripremili u formi dokumenta, PDF-a ili nekog drugog, možete ga postaviti ovdje. Ovdje možete dati uputstva kako da se pristupi izradi testa ili naravno možete otkucati odmah na licu mjesta neko pitanje. Ovdje se bira maksimalan broj bodova koji se može dodijeliti studentu za ovaj zadatak. Zatim se postavlja rok, tako što izaberemo ovdje i kažemo da mora da se završi do, recimo, petka. Vrijeme je podrazumijevano postavljeno na posljednji minut tog dana, ali naravno možete unijeti nešto drugo. Također je važno izabrati, kao i prilikom pripreme materijala, važno je izabrati temu, tematsku cjelinu kojoj ovaj test, ovaj zadatak pripada. Sada je ovo spremno za postavljanje i sada možemo da kažemo napravi zadatak. Napravit ćemo još jedan zadatak za drugu tematsku cjelinu. Napravi zadatak. Naslov. Neka bude isti broj bodova. Vremenski rok ćemo postaviti za sljedeći petak. Vrijeme neka stoji podrazumijevano. Tema je sada dodavanje materijala i napravi zadatak. Kada izaberemo zadatak, vidjet ćemo ovdje broj dodijeljenih. To znači da imamo jednog studenta kojem je zadatak dodijeljen. Trenutno niko nije predao. Ista je situacija i sa drugim zadatkom. Jednom studentu, jednog imamo na predmetu, zadatak je dodijeljen, ali nijedan student još uvijek nije predao. Da bismo mogli da nastavimo uputstvo u vezi sa ocjenjivanjem, preuzet ćemo za trenutak ulogu studenta i predati naš zadatak. Prvi zadatak, ovdje vidimo da nam je kao studentu zadatak dodijeljen, pa možemo da izaberemo prikaži zadatak. Opet, svaki student pojedinačno može da komentariše zadatak, tako da svi vide, ali sada također može i da postavi privatni komentar nastavniku, ukoliko postoji potreba za tim. Ako se postavi privatni komentar, nijedan drugi student neće vidjeti ovu komunikaciju između nastavnika i studenta. Ukoliko je zadatak projektnog tipa, pa student treba da preda neki materijal, izvještaj, treba da, nakon što je napravio taj materijal, treba da klikne ovdje dodaj ili napravi i opet sad ima izbor da ili počne na licu mjesta da piše taj materijal ili da preda gotovu datoteku. Procedura je ista, pa izaberimo opet jedan od ovih dokumenata. Otprem. Google nam daje
uputstvo koje ćemo pratiti, samo prije toga da napomenemo da je moguće predati naravno više dokumenata ukoliko je to potrebno već prema definiciji zadatka. Kada sve završi, student će kliknuti predaj. Ovdje dobija potvrdu i još predaj. Vidite da sada ovdje mijenjamo obavještenje u predato. Vratimo se na stranicu predmeta. Školski rad. Umjesto dodijeljen, ovdje imamo sada oznaku predato. Predajmo i drugi zadatak. Dakle, kao student, treba da izaberemo prikaži zadatak. Ovo smo već iskomentarisali, pa ćemo evo samo kratko dodati dokument. Premi. I predaj. Sada smo kao student završili svoju ulogu, to jest predali smo zadatak, a vraćamo se u ulogu nastavnika da vidimo kako izgledaju predati zadaci. Sa početne strane predmeta pređemo u školski rad i sada možemo da vidimo kako je broj dodijeljenih ponovo nula, a broj predatih je sada jednak broju studenta koji su predali svoj zadatak, pa možemo da isto se vidi i za drugi zadatak, jeli? Pa možemo da kliknemo prikaži zadatak. I ovdje možemo da vidimo sve dokumente, odnosno sve materijale koje je student predao, bilo video zapis, audio zapis, bilo dokumente. Dakle, prosto kliknemo na materijal koji nam je od interesa. Možemo da čitamo ovako kako se prikazuje u okviru stranice predmeta. Možemo da pretražujemo taj dokument, pogledamo detalje. Zatim ovdje možemo da odštampamo ili preuzmemo dokument da bismo ga gledali nezavisno od stranice predmeta. To su neke od mogućnosti, ali u stvari najvažnije je da ovdje unesemo odgovarajuću ocjenu, pa ću ja ovaj ocijeniti sa recimo 86 od maksimalnih 100. Maksimum naravno možete promijeniti tako što izaberete ovdje promijeni ukupan broj poena. Za sad neću mijenjati, neka stoji tako. Kada smo završili komentarisanje i ocjenjivanje konkretnog zadatka, potrebno je da obavezno kliknemo ovdje vrati. Znači vrati ocjenu studentu. Dakle, vrati. Da, vrati. Sada je zadatak ocijenjen. Ako se vratimo na stranicu predmeta, izaberemo školski rad, dobijamo ovdje novu kolonu i vidimo da je sada broj dodijeljenih zadataka 0, broj predatih je 0 i broj ocijenjenih je 1. Dakle, ovdje ćemo vidjeti broj onih koji smo ocijenili u odnosu na brojeve onih koji su predali i one kojima smo dodijelili zadatak, dakle koji nisu još uvijek predali. Ponovimo ovu proceduru na drugom zadatku. Izaberemo zadatak, prikaži zadatak. Ukoliko je zadatak drugog tipa, nije projektni, moguće je direktno unijeti ovdje ocjenu bez zalaženja u svaki od zadataka. Dakle, ovdje će se, a ukoliko ima više studenata na predmetu, ovdje će se pojaviti spisak svih studenata i možemo jednostavno unositi ocjene ukoliko nije potrebno da se analizira svaki dokument pojedinačno. Recimo da ovdje unesem 70. Sada možemo ovdje da izaberemo sve studente ili neke pojedinačno i da kažemo vrati. Stranica predmeta, školski rad i sada vidimo da je i drugi zadatak ocijenjen. Prvi zadatak ocijenjen, drugi zadatak
ocijeni. Da vidimo kako to izgleda sa strane studenta. Stranica predmeta. Ovdje su, naravno, sve informacije o svemu što smo radili u ulozi nastavnika, pa sad možemo ovdje izabrati školski rad i vidimo da je prvi zadatak ocijenjen, vidimo da je drugi zadatak ocijenjen. Pogledajmo ocjenu. Prvi zadatak, prikaži zadatak. Ovdje se vidi ocjena, 86 od 100. I opet, možemo javno dokumentarišemo, možemo privatno dokumentarišemo ukoliko je potrebno da se komunicira u vezi sa ocjenom, pa ako dođe do potrebe da se mijenja ocjena, možemo predati novu verziju izvještaja, ponovo pošalji i proći svu ovu proceduru iz početka da bi se formirala nova ocjena. Isto važi i za drugi zadatak, školski rad, drugi zadatak, prikaži zadatak i vidimo ovdje ocjenu 70 od 100. Recimo da smo kao student zadovoljni ovim ocjenama, pa se ponovo vraćam u ulogu nastavnika da pogledamo kako te ocjene izgledaju zbirno. Do sada smo upotrijebili tri odjeljka predmeta. Prvo smo dodali studente u ovom odjeljku ljudi, zatim smo koristili stream da podijelimo informaciju sa studentima, eventualno da malo prokomentarišemo i porazgovaramo. Kao treću smo iskoristili ovu stranicu školski rad, gdje smo vidjeli kako dodajemo materijale, kako zadajemo zadatke i kako ocjenjujemo pojedinačno zadatke, a sada pogledajmo i ovu posljednju četvrtu stranicu predmeta pod nazivom ocjene. Ovdje će tabelarno biti prikazani svi zadaci, dakle ne tematske cjeline i ne materijali, nego samo zadaci koje smo formirali. Dakle, zadaci će biti prikazani po kolonama, a u redovima će biti prikazani svi studenti. U presjeku redova i kolona se vide bodovi koje su studenti ostvarili na tom konkretnom zadatku. Ovdje sada možemo ići direktno na taj konkretan zadatak. Dakle, sa ove tabele možemo da vidimo svaki pojedinačni zadatak, ako je potrebno. Ovdje možemo da vidimo, da pregledamo sve što je jedan student predao, šta ima predato, šta je vraćeno sa ocjenom i naravno šta je to što nedostaje u ovom trenutku, nema ništa što nedostaje. Klikom ovdje možemo direktno da pišemo studentu. Opet izbor predmeta, ocjene. Iznad imena studenata ima još jedan red koji služi da prikaže prosjek predmeta, tako da imate uvid i u prosjek predmeta ukoliko ih je više od jednog. Svaki od ovih zadataka opet možemo da mijenjamo ili izbrišemo. Ova tabela je dobra za pregled dok traje nastava u toku semestra, međutim nije baš lako njome operisati ukoliko nam treba neka statistika, treba ove podatke nekako dodatno da obradimo. Pa bi bilo dobro da imamo mogućnost da ovo izvezemo. Da bismo ovu tabelu izvezli u format pogodniji za obradu, analizu podataka, potrebno je da se vratimo na školski rad, zatim izaberemo jedan od zadataka, pa kažemo prikaži zadatak i sada kada je prikazan jedan od zadataka idemo ovdje opcije i kažemo kopiraj sve ocjene u Google tabele, to je jedna od opcija, a druga je preuzmi sve ocjene kao CSV. CSV je format koji Microsoft Excel zna da otvori. Pa ukoliko želite podatke da obrađujete kroz Excel, onda izaberite preuzmi sve ocjene kao CSV. Lično koristim ovu opciju, pa ćemo pogledati kako to izgleda. Google tabele je online dostupna aplikacija pandan Microsoftovom Excel. I sada ovdje vidimo tabelaran prikaz svih studenata, pojedinačnih zadataka i bodova. Interfejs ove aplikacije je vrlo sličan Excelu, tako na primjer ako izaberemo ovdje sve pa kažemo centriraj, ponašanje je očekivano. Sortiranje je također moguće po imenu i prezimenu studenta, po broju ostvarenih bodova i tako dalje. Ovaj dokument možemo da dijelimo sa drugim
nastavnicima, saradnicima, pa i sa samim studentima. Ukoliko nema potrebe za tabelarnom obradom bodova, dovoljno je da se vratimo na stranicu predmeta i uključimo ukupnu ocjenu. To ćemo raditi tako što izaberemo podešavanja predmeta, spustimo se na dno ovih mogućnosti i umjesto bez ukupne ocjene izaberemo ukupan broj poena. Možemo uključiti da i student, odnosno učenik, vidi taj ukupan broj poena sačuvan. I sada se pojavljuje nova kolona sa ukupnom ocjenom. Na osnovu ovog broja bodova ostvarenog tokom semestra možemo koristiti FIS da formiramo konačnu ocjenu i završimo administrativnu proceduru. Hvala vam za pažnju i ako postoje neka dodatna pitanja, pozivam vas da se obratite računarskim centrima svojih organizacionih jedinica. Svako dobro.